Kati Šegović u srpnju godine 1993. prilikom protjerivanja mještana od strane pripadnika armije Republike BiH iz novotravničkog sela Sebešić, 200 metara od kućnog praga, svirepo je ubijen maloljetni brat Ivo Ivoš. Ubijen je zato što zajedno s ostalim članovima obitelji nije napustio svoj dom. Šta kaže mama, kako se to dogodilo? Ko su ga ubili? Jesu to susjedi, jesu to neki stranci, šta? Pa tu je bila muslimanska vojska, ti koji su bili, koji su napali selo. Tako da, da su joj rekli da je sin gore neđa leži. I ona ga tražila i našla ga, eto tako, pokupala ga. Otac i stric su je tada zatočeni, a za majku Anu počinje kalvarija. Kako se moglo čuti, zlostavljana i ponižavana. Nakon 3 dana sama je posmrtne ostatke svoga sina vozila u kolicima, iskopala grob i sahranila jedinca, sve pod otežanim okolnostima. Evo, kako je se vaša majka sve ove godine nosila? Teško, jako teško. To je njezino jedino muško dijete koje je imala. Evo, niko nije odgovarao do danas, iako ne, se zna se. Ne. Bilo vam bilo možda lakše da ta istina dođe na vidjelo? Da. Bilo mi lakše, jako. Jako mi to značilo. Kata je već tad bila udata u Gornji Vakuf Uskoplje, a i ove godine došla je zajedno s mladim novotravničanima pomoliti se na grobu i kod spomen kapelice. Kao i što sama poslovica kaže, onaj narod koji dovoljno ne poznaje svoju povijest, osuđen ju je i ponoviti. Mi to dakle nikako ne želimo. Mi dakle samo želimo da se pronađu osobe koje su odgovorne za ovaj ratni zločin, a ujedno želimo i skrenuti pažnju i šire javnosti na ratne zločine koji su se dešavali evo i na području Novog Travnika, a za koje još uvijek nitko nije odgovarao. Vjernici vjeruju u Božji sud i kako će svi ustići zaslužena kazna, ali se s pravom pitaju i što je sa ovozemaljskom pravdom. Ovaj zločin ovdje počinili su pripadnici one vojske ili armije za koju neki govore da je branila Bosnu i Hercegovinu, odnosno da je jedina branila Bosnu i Hercegovinu, pa se postavlja pitanje od koga su je branili, da li su je branili od ovog mladića, momčića, našeg sunarodnjaka Ive Ivoša koji je ostao u svojom obitelji na svojoj rodnoj grudi, ne želeći nikome zlo. Mimohodo spomen obilježa već 9. godinu na Mali Uskrs organizira tamošnja općinska organizacija mladeži HDZ-a BiH kako bi se očuvalo sjećanje na Ivu Ivoša, ali i još 4 maloljetnika toga kraja koji su ubijeni u bijegu s roditeljima.